Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i pogledajte koji su događaji obilježili protekli tjedan. Radovi na izgradnji brze ceste Virovitica-Bjelovar posljednjih mjeseci stvaraju probleme vozačima, jer za promet je zatvorena državna cesta D2 na izlazu iz Virovitice. Ne još zadugo, ističe izvođač radova s kojim je razgovarala naša kolegica Petra Teskera. Čvor Virovitica na budućoj brzoj cesti koja će nas voditi do Zagreba polako poprima svoje obrise. Postavljen je prvi sloj asfalta, a više o radovima reći će nam voditelj radova Vlado Čaleta. Gospodine Čaleta, evo krenuli ste sa asfaltiranjem, kako napreduju radovi? Asfalt ide dobro, idući tjedan bi trebali završiti i onda poslije tog stavljati horizontalnu signalizaciju tako da se može pustiti promet. Idu li radovi, sam tijek radova, kako ste planirali ili postoji možda nekakva problematika koja vas usporava? Baš i ne. Vremenski uvjet je kiše, ali od lani, ne od ove godine, nego od lani. Tako da smo malo zakasnili. Planirali smo da ćemo biti prije gotovi. Kada planirate? Evo ipak... Početkom 5. mjeseca će biti ovo otvoreno, pušteno u promet, s tim što će biti opet obilazni pravac, ali će se moći ići i sa istoka na zapad, sa sjevera na jug, sa jug na sjever. Tako da 200 metara će biti pod makadamom, ali će se moći obilaziti. Mještani naselja smještenih sjeverno i zapadno od ovog dijela grada, samog ulaska u grad, to jedva čekaju. Pomalo su već ogorčeni ovim usporenim radovima, no evo rekli ste, omogućit ćete im prolazak ovdje, neće morati više ići na obilaznicu. Da, prolazit će ovuda, a sad što se tiče mještana, što je usporeni radovi, mi ne mislimo da su usporeni, mi radimo baš ono, forsamo. Forciramo svim silama, što se može napraviti može, što se ne može, ne može. Uskoro će, evo rekli ste, krenuti i rušenje ovog nadvožnjaka ovdje. Da, pustimo promet ovdje preko prilaznih rampi, tamo će ispod nadvožnjaka će biti zatvoreno i kreće rušenje nadvožnjaka i izgradnja glavne trase. Znači nasipi, kanalizacije, oborinska odvodnja, to će sve onda ići. Ali ne možemo to krenuti dok ne pustimo promet ovdje. Vjerujete li da će vam vremenski uvjeti dopustiti da na vrijeme završite? Pa nadam se da tamo gdje sad trebamo ići raditi na podvožnjaku nije ta podzemna voda toliko visoka koliko je bila tu na rotoru. Želimo vam puno sreće i da evo uspijete do tog roka dovršiti sve radove. Ja, tako da me ljudi ne ogovaraju da slabo radimo. Mislim, stvarno radimo koliko se god može. Gospodine Čaleta, hvala vam na ovom razgovoru. Virovitičko-podravska županija te svi gradovi i općine na njenom području i ove godine nastavljaju sufinancirati rad veleučilišta u Virovitici. Dogovor o zajedništvu u financiranju visokog obrazovanja koji su postigli još prije 15 godina jedinstven je u Hrvatskoj. Novac iz takozvanog virovitičkog modela usmjeren je na poticanje unapređivanja ljudskih kadrova, ali i za sve ono što poboljšava nastavni proces. Studenti će tako moći usavršavati svoje školovanje, steći više titule, a samim time i doprinijeti razvoju gospodarstva. Ovim se sporazumom veleučilišta u Virovitici penje na ljestvici konkurentnosti, stvara se kontinuitet i podiže kvaliteta, naglašeno je na potpisivanju sporazuma. 13 općina i 3 grada iz Virovitičko-podravske županije, baš kao i sama županija, ujedinile su se kako bi podržale rad veleučilišta u Virovitici, a time i omogućili bolje uvjete studiranja za nešto više od 400 studenata. Ugovore o sufinanciranju potpisali su već 15. godinu za redom. Virovitički model je jedinstven model sufinanciranja rada jednog visokog učilišta, zapravo on je jedini u Hrvatskoj i mi smo jako ponosni na to, iako to županiji, gradovima i svim općinama nije zakonska obveza. Iako im, kako ističe dekan Tubić, nije zakonska obveza, svaka je općina i svaki grad na području Virovitičko-podravske županije sudjelovao u financiranju visokog obrazovanja i to u rasponu od 400 pa sve do 7,5 tisuća eura.
7500 evra daje Virovitičko-podravska županija i grad Virovitica. Ali ono najbitnije, svi sudjeluju u tom sa financijskim sredstvima kojima možemo i možemo reći mi kao javna institucija, stvarno imamo suradnju sa svima dobro i sa svim općinama i sa svim gradovima i s našom županijom. Ove godine lokalne jedinice veleučilište sufinanciraju s ukupno 37.400 eura, što je povećanje od više od 3.000 eura u odnosu na prošlu godinu. I nije to jedina pozitivna promjena, istaknuo je dekan Tubić. U odnosu na preuzimanje uprave prije dvije godine imamo 8 novog zaposlenih, to je jako velika brojka, to se riječ je o asistenticama ili asistentima iz područja društvenih i tehničkih znanosti, ali i o predavačima i višim predavačima iz tih područja. Ono što mene jako veseli da imamo, da više nemamo niti jednog zaposlenika na naš prihod, a imali smo zaposlenike koji su kod nas radili 14, 15 ili 16 godina, a s obzirom da smo jedno malo veleučilište, to nas je financijsko jako opterećivalo. Strategija koja je započela 2008. godine nastavlja se iz godine u godinu. Da je virovitički model doista važan, pokazuju i dosadašnji rezultati veleučilišta, a da ulaganje nije bilo uzaludno, potvrđuju i iz Virovitičko-podravske županije. Puno toga se napravilo ovdje na području grada Virovitice vezano za veleučilište, i studentski dom, i studentski restoran, tehnološko-inovacijski centar, hala Viro Expo za sportske aktivnosti. Danas je ovo jedan mali kampus koji može biti ovoga na dobrobit svih studenata. Da je virovitički model sufinanciranja veleučilišta zaista bio na dobrobit studentima, dokazuje i Božidar Jaković, koji je uz pomoć njega završio doktorski studij na Fakultetu za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu. Bio sam stipendist, dakle, našeg veleučilišta. Naravno, ovaj model virovitički zaista je financijski omogućio da ja mogu upisati doktorski studij i da jednako tako mogu uspješno i to privesti kraju. Ja svakako bih htio spomenuti da ova sinergija svih jedinica lokalne samouprave na čelu sa županijom zaista pripomaže našem veleučilištu da postižemo sve naše ciljeve. Svoje će ciljeve na obrazovnom putu uz pomoć ovog modela financiranja nesumnjivo postići i Danijela Vakanjac, nastavnica ekonomskih predmeta na Virovitičkom veleučilištu i buduća doktorica znanosti. Pisala sam doktorski studij, međunarodni, međusveučilišni, interdisciplinarni doktorski studij koji se izvodi u suradnji 5 europskih sveučilišta na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Kao jedna od stipendistica za doktorat željela bih istaknuti koliko je za mene osobno i za moj profesionalni razvoj važno nastaviti daljnje obrazovanje na najvišoj akademskoj razini. Složni su i načelnici i gradonačelnici, baš kao i Virovitičko-podravski župan u jednom. Onaj tko mladima nudi budućnost, ima budućnost. Želja im je, kako kažu, ovu već tradiciju nastaviti i do godine. Virovitica će uskoro dobiti svoj prometni poligon. Osim što će biti mjesto okupljanja i zabave, imat će i edukativnu svrhu. Ondje će najmlađi Virovitičani kroz igru moći učiti o prometnim pravilima i ponašanju na cestama. Projekt vrijedan 155.000 eura s 59.000 sufinancira Ministarstvo unutarnjih poslova kroz Nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa, dok će se ostatak podmiriti iz gradskog proračuna. Radovi su u tijeku, a sve bi trebalo biti dovršeno koncem svibnja. Osim prometnog poligona, ulaže se i u prometnu infrastrukturu grada. Obnavljaju se parkirališna mjesta, ulice i pješačke staze. Sve s ciljem što sigurnijeg prometovanja u središtu grada. Prometni poligon na Trgu doktora Ante Starčevića u Virovitici poprima svoje obrise. Osim što će biti mjesto zabave za sve dobne skupine, imat će i edukativnu svrhu za najmlađe Virovitičane. I priča edukativna je zadruga što se radi prometni poligon gdje će biti postavljene gumirane staze, elementi koje zapravo djeca mogu susret na prometnicama i na taj način će se tu moći vršiti edukacija i djece koji zapravo tu idu u naš vrtić, ali i edukacija, jer to igralište je prije svega namjeno i za sve stanovnike ovi koji ovdje žive na ovom području. Projekt je na Nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa grad prijavio u suradnji s Ministarstvom unutarnjih poslova, pa će ga ono i sufinancirati s 50
39.000 eura. Preostalih 100.000 bit će podmireno iz gradskog proračuna, a djeci će biti omogućen raznoliki zabavan sadržaj. Na ovaj način želimo kroz igru već od malena djecu učiti onim vrijednostima i onim opasnostima koje mogu očekivati u životu, a s time da će na ovom igralištu biti recimo postavljen autobus u obliku tobogana, bit će postavljen traktor i tako nekakve stvari koje će biti kao dječje igračke, kako bi na taj način djecu navikli da u igri da često trebaju ono najvažnije, a to je paziti na sebe i na druge u prometu. Jer učenje kroz igru djeci je najlakši način usvajanja sadržaja. Koncem svibnja, kada ovaj poligon poprimi svoj završni izgled, to će im biti i omogućeno. I nije to jedini projekt koji će donijeti radost virovitičkoj djeci. U budućnosti se, kaže gradonačelnik Kirin, planira obnova karting staze i izgradnja parka Čarobna šuma, koji će također imati edukativnu svrhu. A u planu je i nastavak uređenja infrastrukture s naglaskom na povećanje broja parkirališnih mjesta. Jer sigurno ste došli autom ovdje, uspijevate li pronaći parkirno mjesto? Užas jedan, da. Pa uvijek se nađe, ajde malo se treba provozati, ali uvijek nađeš. Treba ih graditi još? Pa treba ih graditi, da, znači nađem parking, malo se nekad provoza, nekad ima, zavisi od dana, kad je koji dan, koliko narod dođe u grad i tako. Grad nam je sve ljepši i ko zna šta još imaju planu, da dodaju, uglavnom se radi dobro. Mislim da je to sve lijepo i da je krasno. Samo mislim da bi na prvom mjestu trebao biti bazen radi naše djece i ovaj autobusni kolodvor tu usred našeg lijepog grada. Mislim, stvarno mi je to grozno. Kogod nam dođe, prvo se susretne s tim autobusnim kolodvorom koji stvarno izgleda kao da je star 100 godina. Eto, to ja mislim. To je u planu, a bit će sve u redu. A ovo druga nam se sve sviđa, sve nam je lijepo. Napredujemo. Mi smo ipak centar jedne regije gdje gravitira preko 100.000 ljudi, zato što se tu nalaze sve izdavstvene i administrativne i državne institucije i normalno je da grad Virovitica ima dodatan pritisak što se tiče i automobila, ne vlastitih stanovnika nego i sa strane, tako da su nam parkirališta sad imperativ u sljedećem razdoblju da u 3-4 godine da napravimo barem jedno 500 do 600 novih parkirnih mjesta. Plus toga što planiramo raditi nadzemnu garažu kako bismo omogućili da ljudi mogu stvarno nesmetano funkcionirati i oni koji tu žive u gradu, ali i ljudi koji dolaze u grad. Jer komunalna infrastruktura svakako je jedan od preduvjeta za bolji život. Područna škola u Okrugljači proteklih je mjeseci pravo gradilište. U punom su jeku radovi vrijedni više od 120.000 eura, od čega temeljem programa održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije sufinancira 59.000 eura, dok ostatak izdvaja Virovitičko-Podravska županija. Učenici te škole tako se sada privremeno nalaze u područnoj školi u Bušetini, a kada radovi budu gotovi, trebala bi ih dočekati suvremena škola sa svim popratnim sadržajima, baš kakvu i djeca, ali i djelatnici u 21. stoljeću i zaslužuju. Stara, derutna, ruševna, pa čak i opasna za okolinu. Tako učenici, ali i djelatnici opisuju područnu školu u Okrugljači, čija je prijeko potrebna rekonstrukcija na sreću u punom jeku. Veselim se što će doći nove stvari, jako sam sretan, uzbuđen, iznenadit ću se puno i mislim da će mi biti super. Falilo nam je malo više prostora i neke nove stvari. Jako se veselim zato jer je bijelo, plavo, zeleno. Zelena, plava i bijela. Voliš te boje? Da. Zato je ovo više prostora, ja i tepih, evo. Da je prostora zaista nedostajalo, dobro zna i tamošnja učiteljica Monika Ružić. Već gotovo 5 godina, koliko u Okrugljači i radi, vapila je za novim i uređenim prostorima. Uskoro bi joj se želja trebala i ispuniti. Zub vremena je nagrizao što god je mogao i gdje je mogao. Ali evo, mi smo se trudili da si ukrasimo taj prostor, uljepšamo, učinimo ga funkcionalnim koliko god možemo i uz
povremene popravke od strane školskih majstora, zalaganjem ravnateljice da se ipak poboljša koliko god je moguće taj prostor i učini funkcionalnim. Naime, evo, kroz ovih proteklih 5 godina i prokišnjavanje krova i svega načinilo je samo još veću štetu, a i mi smo postali nemoćni više da išta napravimo u tom prostoru. Na njihove se vapaje nije oglušila ravnateljica, baš kao ni Virovitičko-podravska županija, koja nastavlja sa ulaganjima u male područne škole u ruralnim područjima. Ovo je sada naša zadnja škola, područna škola koja je obnovljena, tako da su nam sve škole obnovljene, djeca svakdje će imati sve uvjete za rad i to nam je iznimno drago. Područna škola Okrugljača dio je matične osnovne škole August Cesarec u Špišić-Bukovici, kao i još 4 škole s područja te općine. I sve one već su obnovljene. Krenulo se negdje 2009. godine kada je izgrađena školska sportska dvorana. Nastavilo se sa izgradnjom područnih škola u Lozanu, Rogovcu, kasnije Bušetini i zadnja škola koja je izgrađena je bila škola u, područna škola u Vukosavljevici. Također naša matična škola je isto prošla energetsku obnovu, tako da je i naša škola matična obnovljena. I evo sad područna škola Okrugljača je jedina bila koja je ostala zapravo onakva kakva je bila godinama, kakva... kako pamtimo već stvarno ono desetljećima. Definitivno je bilo potrebno napraviti sve. Bili su stari, potrošeni podovi koji su u nekom trenutku čak postali opasno za samu djecu jer su špranje počele viriti iz dasaka. Zidovi koji su se runili, neadekvatni sanitarni čvorovi, krov koji prokišnjava, stare instalacije, nedostatak utičnica. Znači trebalo je sve i svašta u kompletu. Jedno je sigurno, novu rekonstruiranu školu u Okrugljači s nestrpljenjem iščekuju svi. Kraj radova predviđa se potkraj sljedećeg mjeseca, a novi, uređen i obnovljen prostor uvelike bi trebao utjecati na kvalitetniji i ugodniji boravak učenika i djelatnika u školi, te stvoriti bolje uvjete za rad i odvijanje odgojno-obrazovnog procesa. Čuvaju javni red i mir, pružaju zaštitu, provode zakon i odlučno tvrde, biti policajac nije posao, već poziv. Kako on u stvarnosti izgleda, što sve podrazumijeva i kako uopće postati službenik Hrvatske policije, moglo se vidjeti protekli tjedan na Danu otvorenih vrata policije, koji se održao u sportskoj dvorani Virovitičke tehničke škole. Policijski službenici Virovitičko-podravske policijske uprave ondje su u suradnji s policijskim službenicima kaznionice Požega promovirali kampanju Postani policajac ili policajka. Pokaznim vježbama, prezentacijom opreme i poligonom nastojali su privući mlade u toj nimalo jednostavnom i zahtjevnom poslu. Marija je učenica 2. razreda Virovitičke tehničke škole i nada se buduća hrvatska policajka. Želja je to koja raste u njoj posljednjih godinu dana, sve zbog dana otvorenih vrata policije koji se u toj školi provodi već nekoliko godina. Pa u prvom razredu kad su prvi put došli ovdje, onda sam se već zainteresirala i mislila sam, ali moram još razgovarati sa roditeljima i sve vidjeti. Bi li voljela? Pa voljela bi, da. Vidim se u tome i aktivna sam i stvarno išlo bi mi to. A da je na korak do ostvarenja svog sna dokazuje i zlatna medalja za najbrže vrijeme na poligonu, koji je uobičajeni ispitni dio za upis u policijsku školu ili pak akademiju. Nisam mislila da ću tog dobre rezultate ostvariti i da ću biti prva. Znala sam da mogu proći, nisam mislila da je tako teško. Najteže mi je bilo, ne znam, pred kraj ovo trčanje, stvarno noge su mi otkazale. No ipak u ženskoj kategoriji odnijela pobjedu. Zlatnu medalju dobio je i Šimun kao pobjednik u muškoj kategoriji. On je odluku već donio. Iako se trenutno školuje za šumarskog tehničara, na jesen će se prebaciti u policijsku školu Josip Jović u Zagrebu. Prvi je to korak do ostvarenja njegovog sna, postati stručnjak za kriminalistiku. Sve je krenulo od 1. razreda za upis da se upišem poslije 2. godine, da se prebacim u Zagreb i da nastavim školovanje tamo. Privući mlade ljude u ovo zahtjevno zanimanje bio je i cilj dana otvorenih vrata policije. U dvorani tehničke škole u Virovitici uz policijske službenike Virovitičko-podravske policijske uprave svoj rad prikazali su i policijski službenici kaznionice Požega.
sprovodimo zatvorenike na sudove, radimo unutarnje vanjsko osiguranje zatvora, znači vanjsko osiguranje, zabranjujemo pristup ljudima da ulaze u zatvor, a i zatvorenicima da bježe iz zatvora. Unutarnje osiguranje se bavi provođenjem kućnog reda i samog ophođenja zatvorenika i ponašanja njihovog unutra. Znači, pazimo, čuvamo ih na sve načine. Čuvanje zatvorenika u kaznionicama zahtjevan je posao, stoga ovi pravosudni policajci moraju znati i određene borilačke vještine. U iznimnim situacijama moraju upotrijebiti i silu, a sve su to prikazali pokaznom vježbom. Više posežemo razgovorom i tak nekakvim metodama uvjeravanja. Sredstva prisile su nam ona krajnja stvar koju koristimo. Maksimalno ih izbjegavamo, ali kad se mora, onda se radi. Svojim su predavanjima, pokaznim vježbama i prezentiranjem opreme zainteresirali mnoge mlade ljude. I tako iz godine u godinu. No iako interes raste, mnogi od njih padnu već na prvom koraku. Jako puno djece nam otpada na testiranje. Jer su testiranja nisu nešto zahtjevna, ali traže se odgovarajuće sposobnosti i psihofizičke i ostale. Prije svega, kondicijska spremnost. Tu su mladi besprijekorni, odlični, evo, mi ih pozivamo i ovom prigodom da nam se pridruže, pokažu sve što mogu. Mi smo poznati kao sredina gdje mladi ljudi zaista i inovacijama, evo, ovih dana su dali veliki doprinos boljitku u društvu. Imamo dva programa natječaja, jedan je za treći razred srednje škole gdje se onda mogu učenici prebaciti iz bilo koje ove četverogodišnjeg trajanja srednje škole u treći srednje policijske škole Josip Jović ili nakon srednje škole na naš program obrazovanja za zanimanje policajac koji traje godinu dana. Taj odgovoran i nimalo lak posao, kažu oni koji ga rade, prije svega se mora istinski voljeti, ali i biti spreman na potencijalne opasnosti koje on donosi. Hvatanje u koštac sa rizičnim situacijama neizostavan je dio života policijskih službenika. Čuvaju javni red i mir, pružaju zaštitu, provode zakon i stoga odlučno tvrde, biti policajac nije posao, već poziv. Poslužilo je sunčano vrijeme proteklog vikenda, pa su virovitički zaljubljenici u bicikliranje uživali na biciklijadi koju je organizirao Klub za ekspedicionizam i sport. U združenje i promociju zdravog života, biciklijada je imala i humanitarni karakter. Prikupljao se novac za udrugu Veliko srce malom srcu, koja će donacije iskoristiti za kupnju uređaja koji pomaže djeci sa srčanim bolestima. Na 15 km dugu trasu od središta Virovitice preko Rezovca do Svetog Đurađa krenuli su i mali i veliki. Voziti bicikl po ravničarskoj stazi, kažu, nije problem, pogotovo kada je povod humanitarni. Ta biciklada je odražena za djecu koje ne mogu i mi radimo umjesto njih i doniramo djeci koja nemaju mogućnost se možda ni kretat i tako. Jedva čekamo, ovo mi je prvi put i želim svima sreću. Uvijek napravimo trasu tako da mogu doći oni iz fotelje pod navodnike. To nije utrka, nije brdski biciklizam, to je jedna ravničarska dionica gdje nam dođe puno djece, što nam je izuzetno drago da dolaze djeca sa roditeljima i to ćemo nastaviti održati. Nadam se što duže to bolje. Četvrta je to biciklijada koju je Virovitički klub za ekspedicionizam i sport organizirao za udrugu Veliko srce malom srcu. Cilj je svaki put isti, promovirati zdravi život, ali i prikupiti donaciju za kupnju uređaja koji pomažu djeci sa srčanim bolestima. Mi smo inače biciklisti, klub koji se bavi brdskim biciklizmom, pa smo onda okupili ovako ljude, mlade, drago nam je da dođu djeca, nešto sakupimo. Udruga to ne koristi za nekakve svoje, ne znam, fešte, ajmo reći, nego to se usmjerava u kupnju AVD uređaja. Tako da do sada je udruga već opremila naš dječji vrtić Cvrčak, pošto djeluje na dvije lokacije. Svaka lokacija već ima po jedan takav uređaj koji nije zapravo jeftin, tako da evo, mi koliko možemo, toliko pomognemo.
Do sad smo kupili već dva AVD-a, nalaze se u dječjem vrtiću Cvrčak. Uvijek se novac iskoristi za nekako pomagalo, uvijek se koristi za tu djecu, ili se prenos nijeka G kupi ili šta god, to se sve može pratiti na stranicama udruge Veliko srce malom srcu, koja radi vrlo transparentno i mislim jedna je od najpoznatijih u Hrvatskoj. U Hrvatskoj trenutno ima više od 10.000 djece sa srčanim bolestima, a svake se godine rađa još najmanje 500. Za mnoge je automatski vanjski defibrilator uređaj koji znači život. Koji u ostalim zemljama Europske unije doslovno u svakoj trgovini imaju. Ja koliko znam u Virovitici, osim u bolnici, da ga ima ova policijska uprava i dječji vrtić 2, ne znam za dalje da imaju, ali po meni ne bi smjela biti ni jedna utakmica, ni bilo kakav sportski događaj bez, jer evo svjedočimo doslovno svaki mjesec da negdje nekakav mladi sportaš premine, a garantiram da je on tamo, da vjerovatno do tog ne bi došlo, jer pri srčanom zastoju on je tu od krucijalne važnosti. Važna je zbog toga i podrška ovih ljudi koji, osim što su sudjelovali na biciklijadi, donirali su i novac za kupnju takvog uređaja. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Nakon turbulentnog i temperaturama zraka hladnijeg vremenskog perioda, u tjedan koji ulazimo zakoračit ćemo u temperature zraka koje će postupno odgovarati dobu godine, a u drugoj polovici tjedna bit će čak i neznatno i više u odnosu na višegodišnji prosjek. Promjenjivo i nestabilno vrijeme se nastavlja, češće mjestimice izraženije nestabilnosti u tjednu pred nama očekujemo u drugoj polovici tjedna. Početak tjedna obilježit će stabilni vremenski uvjeti i upravo zbog toga i najsunčaniji. UV indeks u tjednu pred nama umjereni visok, adekvatno se zaštitite, u drugoj polovici tjedna zahvaljujući više oblačnom vremenu UV indeks će biti umjeren. Rasponi minimalnih vrijednosti u tjednu pred nama uglavnom očekujemo između 8 i 15, dok će se najviše dnevne vrijednosti kretati u rasponima između 18 i 25 ili koji stupanj toplije početkom tjedna. Vjetar u tjednu pred nama pretežito južnih i jugozapadnih smjerova, tek u drugoj polovici tjedna prolazno u kretanju na one sjeverne. U jutarnjim ali večernjim satima očekujemo kratkotrajnu maglu ili sumaglicu. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja i ovo tjedne kronike Virovitičko-podravske županije. Budite s nama i za tjedan dana, a dotada srdačan pozdrav!